Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Svetkovina Presvetog Trojstva svečano je jučer proslavljena kod brodskih Franjevaca. U njihovom samostanu i baroknoj crkvi Presvetog Trojstva mnoštvo vjernika sudjelovalo je na prijepodnevnim i večernjoj misi. Svečano misno slavlje u 11.30 sati predvodio je fra Ante Perković, rođeni Brođanin, na službi u Našicama. Treba ponovo iznova ispitivati ili propitivati što mi o Bogu govorimo, što mi propovjedamo, što ljudi misle, kako se Bogu molimo, kako uopće Boga doživljavamo. Jer, dakle, očito je velika potreba da ljudi i kao odrasli kasnije propituju svoju vjeru, promišljaju svoju vjeru, saznaju nešto o svojoj vjeri, a posebno evo o tim otajstvima koja su nam svima nedokučiva. Bog je otajstvo, jel? Ali ono što je temeljno rekao, a svi bi morali znati, da čovjeka stvorio na svoju sliku, a Bog živi u zajedništvu osoba. To je za nas strašno važno. Presveto Trojstvo, to je poruka zajedništva, ljubavi i dobrote čitavome svijetu. Tako mi to želimo Franjevci ovdje slaviti. Naši preci, Franjevci, su vidjeli da najbolje da ovdje ova crkva bude posvećena Presvetom Trojstvu. Tjerani su iz Bosne od Turaka, imali su poslije problema s mađarske strane, tu su se ukotvili, tu napravili lijepu crkvu, a na nama je da to isto tako kroz sva stoljeća i danas proživljavamo i zajednički slavimo. Poruka Presvetog Trojstva je to: Otac je tako ljubio ovaj svijet da je poslao Sina svojega koji nas je spasio, a Sin darovao Duha Svetoga da budemo hrabri, pošteni i dobri ljudi. 18-godišnja Nikolina Orešković iz Pocrkavlja najljepša je Hrvatica u narodnoj nošnji. Odlučio je tako stručni žiri sinoćnjeg izbora i revije hrvatskih narodnih nošnji u Slavonskom Brodu. Na vrhuncu središnjih programa 53. Brodskog kola, najstarije smotre izvornog folklora u Hrvata koja je održana u baroknoj tvrđavi Brod. Za titulu najljepše natjecale su se 33 djevojke iz naše, iz cijele Hrvatske te Bosne i Hercegovine. Nikolina je već 7 godina članica Kuda Krešimir Šimić. Ja sam obučena u šlinganu suknju, ispod imam, znači, unteroke, tri unteroka, jedna krilca, gore imam šlingani kalut i tkane rukave, gore sam, znači, coknala glavu i, znači, moja kosa. Nošnja je od jedne bake iz sela, znači ona je stara skoro 100 godina, oko 1915. i oblačila me, dvije bake iz sela su me oblačila. Evo, rekli su neki, ajde, hvala Bogu da je došla na red jednom i naša Brođanka, odnosno stanovnica naše županije, da bude pobjednica u ovom izboru. Pa je, zaista je lijepa, lijepe su sve. Vjerujem da je prosudba imala jako težak zadatak. Naravno, mi koji se bavimo organiziranjem programa smo zadovoljni zato što je bilo lijepo vrijeme. Mi smo zadovoljni zato što se sve uspjelo udržati upravo onako kako smo mi to htjeli i zacrtali. 25. godinu zaredom u Pleternici se održao Dječji festival cvjetići glazbe. Prvi je to Dječji festival tamburaške glazbe u Hrvatskoj. Prva večer bila je rezervirana za djecu do 12 godina, a druga za one između 12 i 18. Izvodile su se interpretacije poznatih tamburaških skladbi. Program su upotpunile i pleterničke mažoretkinje, a održan je i koncert tamburaškog sastava Begini. Ovogodišnji festival službeno će završiti u srijedu predstavljanje monografije 25 godina Dječjeg tamburaškog festivala cvjetići glazbe u Pleternici. Ovo je 25. festival Dječji. Od početka smo zapravo tu, to je kad sam ja bila dijete, imali smo 11 godina ratne 92. Skupili smo se u dvorištu i zapravo smo željeli napraviti jedno natjecanje u pjevanju i tako je nekako to sve nastalo. Nakon toga prepoznali su to odrasli koji su nas pozvali u knjižnicu, potom gospodin Baričević koji je nastavio festival na pozornici u dvorištu banke i dao mu je pridjev tamburaški. I evo, do današnjih dana održavamo to više manje na isti način, poštivajući taj jedan temeljni koncept i nadograđujući svake godine nešto novo. Oko 800 djece svih ovih 25 godina festivala sudjelovalo na cvjetićima glazbe, da je to jedno veliko bogatstvo koje grad Pleternica ima, jedna dugogodišnja tradicija koju njegujemo i želimo naravno zadržati u našem gradu.
Veliku prednost ostvarili su nogometaši amatera koji su u prvom kolu kvalifikacija za prvu županijsku ligu na domaćem terenu s Visokih 5-1 nadigrali omladinac iz Starog Topolja. Više od 800 gledatelja na stadionu na Jelasu vidjelo je odličan amater koji s pravom nosi epitet prvog favorita ovih kvalifikacija. Za amater je 2 gola postigao Krunoslav Ivanković, dok su po jednom mrežu gostiju iz Starog Topolja pogodili Tomislav Čudina, Antun Kladarić i Matej Jozić. Jedini pogodak za omladinac postigao je iz kaznenog udarca Patrik Veočić. U sljedećem drugom kolu, u nedjelju 18. lipnja, u Rešetarima se od 18 sati sastaju Domaća budućnost i amater. Odluka o novim članovima prve županijske nogometne lige paše u Starom Topolju tjedan dana kasnije u dvoboju Domaćeg omladinca i Budućnosti iz Rešetara. Pa odradili smo jednu dosta dobru utakmicu, krenulo se jedan slobodnjak, krasan eurogol i tako ušli smo u tim, međutim nisam ja zadovoljan. S našom igrom možemo još puno bolje, malo je bilo u grču, malo nervozno i evo na kraju 5-1 dobar rezultat, čestitao bi protivnicima i nama na fer i korektnoj igri, moji dečki i svojim dečkima, svim kompletno. Evo, dobra utakmica, prvo poluvrijeme u našu korist, imamo još utakmicu u Budućnosti protiv Reštara, odnosno u Reštarima protiv Budućnosti i to je to. Prevladavat će sunčano uz malu do umjerenu na oblaku, vjetar slab do umjeren sjeverni i sjeverozapadni. Najniža jutarnja temperatura zraka od 15 do 20, a najviša dnevna većinom od 27 do 32 Celzijeva stupnja. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u pregledu vijesti. Ostanite uz program Slavonsko-brodske televizije.